nije bića klupče broj 7 nije bitan. Dobro večer. Drago mi je da ste došli u ovak velikom broju na još jednu književnu večer u Pixelu. I iznimno mi je zadovoljstvo najaviti gospodina Milana Fošnera, koji je bio zadnji put u Koprivnici, ja mislim u siječnju sa Slemenima, a tu je i naš dragi Mario Kovač, stalni gost u Koprivnici. Najprije će nam čitati Milan. Milan je objavio zbirke poezije Put od Ljubljane do Folnegovićevog naselja, Život u kući slijepi, užasno vam je dobro, zar ne? Te roman Šibajući mrtvog konja. I objavio je još nekoliko knjiga, ali nije ažurirao web. Slobio sam šifru prije 6 godina. Milan je također nastupao na Goranovom proljeću, dobitnik je Falkove nagrade za priču i evo, Milan, možeš preuzeti štafetu. Većinu sam vas pozdravio, ti pojačaj koliko misliš da treba da se čuje, pozdravio u proteklih 15-20 minuta od kad smo došli, ako smo trebali doći prije sat, 15-20 minuta. Meni nije drago što ste došli u ovako velikom broju. Ja mislim da je ta činjenica vrlo porazna po Koprivnicu. I ovaj grad neće moći napredovati sa toliko poremećenih ljudi koji su odlučili večeras biti na književnoj večeri. Mislim da ste stvarno blesavi. Toliko dobrih serija večeras na televiziji. Kud puklo na puklo, Crna zora, Crna ruža, izvini. Vidim da znaju. Mama prati. I tako, mislim, nije mi drago. I nije mi drago što ova osoba ovdje bila više u pravu od mene. Ja sam mislio da će biti 20-ak ljudi. Ispalo je da ih ima skoro 40-ak. Pa dobro, hajmo sad se ja čujem, može. Dobro večer, ja sam Milan Fošter, gospodin. Nakupina Bjelančevina koja je napisala većinu gluposti od nekim događajima iz moga života dok je pila pivo. I ja ću vam sad to čitati. Navodno će večeras nastupiti Mario Kovač. Tako je pisalo, ali to neće biti večeras. Mislim da je Mario na redu oko 9:15 ujutro će Mario doći na red. Dakle, nadam se da imate, dobro večer, vaše vozne karte. Rizmu imaš, ličnu kartu nemaš. Pa hajmo. Dobar prolaz. Ovoga puta sam stvarno dobro prošao. Gazda je bio normalan tip i rekao je cijenu i ja sam znao da imam za 5 mjeseci stanarine. Posebna kuhinja i posebna spavača soba. Posebna kupaonica sa veš mašinom iz 75. A imam čak i vlastitu baštu do koje stižem svojim vlastitim stepenicama. Prve susjede sam vidio tek za tjedan dana, nije bilo buke i ostavili su me na miru. I bio je to lijep osjećaj. 5 mjeseci pića i 5 mjeseci pisanja, 5 mjeseci spavanja bez pasa i bez djece, iako znam da bih pse još nekako i podnio. Imam samo jedan truli zid u kuhinji i to je prava sreća za mene, sjećam se. Nekada sam mjesecima spavao na madracu na podu, među trulim zidovima. I boljela su me koljena, i boljela su me ramena. I zbog toga često nisam mogao ustati. I teško sam podnosio jesen i zimu. I u proljeće je smrdjelo sve po trulim zidovima. Ljeti mi je bilo svejedno, i dalje su me boljela i koljena i ramena, ali ne više i ovdje.
Samo jedan truli zid u kuhinji za mene više ne predstavlja nikakav problem, jer sada imam svoju baštu sa cvijećem, imam svoj kompjuter, imam svoje misli. I neka me sada vide sve moje bivše gazdarice koje su me uništavale zbog ovog ili zbog onog. I zbog razbijenih vrata, i zbog stanarine koja bi zakasnila samo jedan jebeni dan, zbog svojih pijanih muževa koji su ih tukli. Kad god su kucale na moja vrata u 2 u noći, ja sam se nadao da su njihovi muževi negdje vani i da piju i da će doći kući i da će prebiti te debele babetine sa viklerima u kosi. Novi život za mene u 3 ujutro. Sjedim u svojoj privatnoj bašti u gaćama i gledam cvijeće i lijepo je kao da ga vidim prvi put. Hvala. Ovako, očigledno je da ste dragi i da nimalo niste poremetni, dobro, malo jeste, ipak ste ovdje, ali ste dragi pa vas odričem ustaljene norme, pljeskanje poslije svake pjesme. Ako nekoga nešto dirne, neka zaplješe, neka kaže hura, ne morate svaki puta. Hvala ti, brate. Dakle, kad vam dođe, nisam pacnik, plješite, dobro, i malo mi godi, u dosta mi godi, ali ne morate, non stop. Strahovi su sakriveni u bocama od piva, a dakle ovo je još jedna od naslova pjesma iz još jedna od knjiga koja je izašla nakon ove što sam izgubio šifru od web stranicu. To mi je jedna prijateljica napravila web stranicu u fazi mog života kad ja sam se mučio. Da, ali i u fazi mog života kad sam učio šta je copy, paste i ja sam prve 2 knjige u svom životu napisao vrlo konzervativno sa olovkom, to jest rukom na papiru. Nisam imao dugo, nisam imao kompjuter. Uglavnom, ova je pjesma Strahovi su sakriveni u bocama od piva. Da. Daj mi posudu, paljači, hvala ti. Nije Hello Kitty, ali blizu. Strahovi su sakriveni u bocama od piva. Osjećam se poput staroga ormara kojega su pojeli crvi i sve škripi dok dišem. A dok kašljem, sačuvaj me Gospode, proglasite neku nepogodu i spasite stanovništvo. Ja se najbolje osjećam noću uz piće, jeftinije je i puno je bolja zabava. I muzika mi uvijek odgovara. Ja slušam klasike na 3. programu radija. Sumanuti sati uz muziku i pivo. Svi moji strahovi su sakriveni u bocama od piva. Zvao bih neke ljude da im kažem nešto, ali ljudi spavaju ili se pretvaraju. Kolektivna svijest ne bira način da zajebe pojedinca. Diogen je bio u pravu i Neron je bio u pravu i svaki od njih bio u pravu na neki svoj način. A na mome radiju su noćne vijesti i Mozart će pričekati da nafta poskupi još malo i Beethoven će pričekati da negdje ubiju 100-tinjak ljudi, dok crvi napreduju u svome pohodu. Moji strahovi sakriveni u bocama od piva samo čekaju da svane. Hvala vam. Severina u mojim mislima. Da, to je ljubavna pjesma. Danas sam gledao film od Severine, a bilo je to 2005. 2006. tako neke. I moram priznati da mi je to najbolji film koji sam vidio u životu.
život ipak vrijedi i sva patnja se isplatila. Političari su ipak ljudi, neka dignu porez, jebe mi se, ja i onako ne plaćam porez. I neka Amerikanci budu prvaci u svemu, neka bacaju bombe, neka uzmu su naftu i neka zabrane pušenje na javnim mjestima. Ja jednom nisam pušio 9 dana i mogu možda da ne pušim još 9 dana i na mome radiju je džez i to je sasvim u redu. Ali ipak ne toliko u redu kao što je u redu Severina sa kurcem u ustima. Neka spale stravičnu Mona Lizu, neka spale i nju njen kretenski osmijeh. Stavite Severinu na svaki kvadratni metar zida, mora i neba. A kod Severine barem znamo zašto se ona smije. I nećemo radnike na sveučilišta, nećemo u Europu pod bilo koju cijenu, nećemo nikakav sukob među navijačima. Hoćemo spermu na Severininim usnama. Hoćemo Severinino zadovoljno lice umjesto grba na zastavi. Umjesto milijunaša, Severinina guzica. Umjesto dnevnika, Severinine sise. I molim vas, snimite Severinu kako uzdiše i puštajte nam to prije utakmica državne reprezentacije i na kraju noćne odjeve programa televizije. Na kraju bih rekao nešto sasvim privatno. Dragi Bože koji izgleda ipak jesi na nebesima, sveti se tvoje ime i kako već dalje ta priča ide. Hvala ti, danas sam napokon progledao ili pogledao, svejedno je. Oprosti na psovkama i uredama na tvoj račun i neka oproste i gospođa majka i ostali sveci. Sva patnja se isplatila, hrvatska nacija je svršila. I priznajem, i ja sa njom. Hvala. Idemo dalje. Upute za opijanje na javnom mjestu. Uvijek treba dobro paziti na način kojim se pije u javnosti. Treba se maknuti od ljudi koji se glasno smiju. I treba se maknuti od pjevanja i uzdignutih ruku. A naročito se treba maknuti od nepoznatih ljudi koji te zovu za svoj stol i kažu: hej, mi smo čuli za tebe, mi znamo tko si ti. A ja znam da su to ljudi koji rade razliku između riječi kao što su krivnja, nježnost, mržnja i milost. To su ljudi koji bi rado gurnuli prste u tvoju dušu i to su ljudi koji vjeruju da će doživjeti duboku starost. Ljudi koji vjeruju u državu i u zakone, ljudi koji vjeruju u raj i u spasenje. To su ljudi koji su svjesni da su uglavnom bolji od tebe i zato ih treba izbjegavati. U javnosti uvijek treba biti samo za vlastito zadovoljstvo i uvijek 2 stola dalje od onih koji te žele pozvati za svoj stol. Hvala. Posluga izvršna žena. Dala bi ti povišicu da sam u toj mogućnosti. Nadam se da su nadležni čuli. Nije lako. Znate već, tu sam čitao o konobarima koji mrze svoj posao i tako dalje i tako dalje. No dobro, gluperde i dalje lutaju. Hej Johnny, pišem ti iz Zagreba i zemlje Hrvatske. Tu je sve kako si ostavio, samo ipak sada malo gore. Postotak se uvelike promijenio, sad je puno više nas u ilegali. Mi svi protiv njih. Oni na glamuroznim zabavama i onda na naslovnim stranama, a mi svi u crnoj kronici smješkamo se glupavo dok si mašemo u osmrtnici. Javim ti Johnny da je Mary još uvijek živa, samo sada ima veće sise nego prije i mi je zovemo sponzoruša. Johnny je ljepše nego ikad prije, nekima. I znaj Johnny da kosijanera ovdje više skoro da ili nema. Čelavci su sada tu u igri, čelavci se igraju pištoljima, dok pevaljke pevaju nogometašima. Sustav vrijednosti je pojeo sam sebe, baš kao što si predvidio da će biti. Jedino još jajo Houra je
nije uspio nadmašiti sva očekivanja i uvjerava nas da je njegov trud bio uzaludan, iako mi znamo da nije. I znaj, Johnny, da ne ide na koncerte što ih lešinari priređuju u tvoju čast. Oni kažu da se to zove tribute, a meni se taj tribut rimuje sa lutke od krvi bez strunke ideje, ubice na cesti. I moram ti još reći, Johnny, da šljakeri ovdje i dalje lođu ko pesi, i da su neženje i dalje bez stana, i da su studenti i dalje bez diplome, te beskrvne pičkice, bez imalo snage da dignu svoj glas za nečija tuđa prava. Nitko od njih ni ne zna što su bile barikade. Djeluju poput robota, te zabijene glave u pijesku, dok ih gledam kako čekaju u svome redu pred burzom za nezaposlene. Johnny, ja još imam snage da pišem pjesme, ali na strateškim mjestima su i dalje isti ljudi, a za sve ostale inspiracija se više upitna. Dragi Johnny, moj osjećaj je beskrajna samoća. Lupede lutaju daleko i ja samo čekam da odvuku i mene. Hvala. Vjerojatno ste već primijetili ili ćete sasvim sigurno primijetiti. Ja sam jedan od onih koji nemaju problem sa patetikom i sa patetičnim razmišljanjem, pa najavljam jednu patetičnu pjesmu o ljubavi između dva grada i jednom dijelu srca koji će ostati ovdje i kad ja odem odavde. Majke mi, vidjet će. I tu i tamo. Mjesec je isti i tu i tamo, dok vani psi laju na ljubav i dok me nož drži za srce. I možda će se upravo sada desiti ta nova ljubav dok traju neka sjećanja na neku staru, a ja nikad nisam znao kako sa svojim osjećajima i često nisam znao kako za bilo čime. Mjesec je isti i tu i tamo, kad je život sjeban. I mjesec je isti dok vani psi laju na ljubav. Mjesec je isti i sve je isto dok noć traje i ne pušta. Dobro. Danas čitam neke stvari koje nikad prije nisam čitao. Ovo nije podilaženje, jer ne podilazim, rekao sam na početku da s vama vjerojatno nešto nije u redu. Ali odlučio sam, pripremio sam se, nikad to ne radim, uvijek uzmem to nešto pa odradim svoje, ali unukli ste mi se. Ima toga već par mjeseci. Kad je bio ovdje? Ko je rekao? U siječnju? Da, bio je to... Bio je to vrhunski sjećanj, vrhunaravan sjećanj. Sve što ima veze sa vrhovima bilo koje vrste, padežu da verite sami. Manje je više. Za ove koje misle da je egzotično, da si napisao knjige i kako je to super, nije, vjerujte mi. Manje je više. Nikad ne prestaju stizati njihovi radovi u bilo kojeg dana, doba, noći, pakla, stanja. Stižu nove pjesme koje su napisali mladi ljudi koji žele biti književnici. Neshvaćeni, nesposobni, mekani iznutra i izvana. I zatim stižu nova slova, točke, zarezi, rastavljene žene, žene koje su još u braku, žene koje nikada nitko nije htio. Oni upotrebljavaju baš sve znakove koje imaju na tastaturu. Sva njihova bol i sva njihova nesreća, sve vrijedno prezira. Godinama ih pljujem, ali svejedno mi se i dalje javljaju sa još više svojih pjesama i sa molbom da im pomognem te njihove besmislice učiniti stvarnima. Dobro. Frustracije izlaze. Jebi ga. Neka tvoji upaljači i moji upaljači simboliziraju ljubav, bratstvo, jedinstvo upaljača među gradovima. Evo, izvedi, nisam vidio da vas. Mladost,
Dok gledam stare fotografije pomislim, jebi ga, prošlo je sve to, ali ipak neka struja prođe. I vidim neke djevojke se smiješe na tim slikama. Prve ljubavi koje me grle i neki parkovi su tu. Parkovi i klupice koje danas više nema. A boce od piva na tim slikama izgledaju zastarjelo, ali mi ih držimo poput trofeja dok radimo grimase u poderanim trapericama. Tada smo još bili mladi i pivo je za nas, imalo veličanstveni okus. Dok smo cugali na Štrosu, sjećaš se? I dok smo cugali u Omladinskom, ili dok smo cugali bilo gdje, pivo je za nas imalo veličanstveni okus, hvalim te Bože i danas ima. Nema bolje. Uglavnom, prošlo je sve to dok gledam, znam da je prošlo sve to dok gledam današnje klince koji ne znaju što bi sami sa samim sobom. Razapeta djeca, razjebana od skupih mobitela i od loše prehrane, od života u brzini, od života samog. Njihova je dilema biti ili ne biti, a ja znam da su izgubili sebe već u samome startu. A ja imam dojam dok gledam te stare fotografije da smo mi nekada ipak vjerovali u nešto i mržnje gotovo da nije ni bilo. Samo nesistica u glavi od prvih cigareta i nesistica i uzbuđenje od tih prvih poljubaca. Vidim da se neki smješkaju, jel? Da, to je to. Uglavnom, djeco, ubila nas je budućnost za koju smo vjerovali da će biti bolja. Sada, dok gledam sve te stare slike, znam da ništa nije moglo biti bolje od tog vremena kada smo išli van, samo da bismo pili pivu u parku. I to pivo je za nas, sjećam se tada, imalo veličanstveni okus. Ja sam vjerojatno najgori vozač u povijesti svih vozača. Šta ti klimaš? Pretekao je par automobila danas dok smo se vozili. Ja to nisam učinio nikada. Nikada. Vozački sam položio u svojoj 28. godini. Iz 4. pokušaja sam ga položio. Prva 2 puta sam pao iz parkiranja, a 3. puta sam pao jer sam u velikom uzbuđenju što sam se napokon parkirao, neki drugi zajeb napravio, ne znam. Uglavnom, iz 4. puta sam položio vožnju. Kupio sam si svoj prvi automobil, o njemu govori sljedeća pjesma, a uvalio mi ga je susjed, uvjerio me da je to rock and roll auto, za mene stvarno je neki crni šugalj, pjesma 27 bio i stvarno bio rock and roll auto, na njemu ništa nije funkcionalno, uglavnom pjesma u ovom prvom automobilu, đubre staro, dobro pjesma. Moj prvi automobil. Kupio sam ga za 500 maraka. I na početku je sve izgledalo kao prava prilika. Bio je to užasno svojeglav auto. Žmigavce je palio samo kad bi on to htio i nikad ih nije gasio, koliko god su nas ostali auti upozoravali na to. I pozdravljali nas trubljenjem i blendanjem. On se pravio da to ne primjećuje i nikad im nije uzvrćao, koliko god sam ga molio da to učini. Onako crn, izgledao je poput stare, očerupane mačketine na svim dijelovima gdje se boja još držala. I ja ga zbog toga nisam smio prati, ali to nije smetalo ni njemu ni meni. Trošio je puno, benzin, ulje, voda, nije mu bilo važno, lokao je kao smuk. Ja sam mu zato dao ime po svom omiljenom pjesniku. Hajde Buk, molio sam ga, odvezi me u grad. I ovaj bi iz 5. ili 6. upalio i susjedi su izlazili na balkone da vide što se događa. Uložio sam u njega 30 kuna i kupio sam 2 crvene majice i navukao ih na prednja sjedala, jer je sve bilo razjebano od straga, za slučaj da jednom povezemo neku malu, ali nikad nijedna mala nije pristala na tu crno-crvenu kombinaciju. Ponekad bi ga natjerao čak i na 80. A nama je to djelovalo kao 180, tresli smo se on i ja, dok je vjetar fjukao na sve strane.
I kraj je došao naglo. Gledaj, motora više nema, sve je trulo, sve je hrđavo, nećeš uspjeti ni do otpada sa njime. Ja sam plakao za vrijeme te posljednje vožnje. Upravo sam se gušio od suza i govorio sam mu: dobri moj Buk, mi nikada nismo ni dobili ni jednu utrku, ali smo uvijek stigli gdje je trebalo. Gledaj, opet nam trube i opet pale svjetla u našu čast. Zamislimo da je to naša pobjeda, jer na kraju smo uvijek isti. Hrpa starog željeza i hrpa starih kostiju. Izdrži još ovu vožnju, dobri moj Buk. Neka trube i neka pale svjetla. Ko ih jebe, stari moj, mi smo uvijek stigli tamo gdje je trebalo. Hvala. Kompjuteraši, vi sa monitorom ispred face, naravno da me ne doživljavate, dobro djeca, dobro. Jedeš sve, dječko, monitor upali. Sva patnja, sve suze, sve uzori dalje, ok, iskulirat ću. Ako vama bude smetalo, onda ću im reći, ako vama ne smeta, ja ih mogu doživjeti. Ojoj, momci iz provincije. Kažem ja sebi, hajde nemoj čitat sva ta gostovanja po malim gradovima, ali onda dođu momci iz provincije, ne može ih se riješiti. Momci iz provincije su izašli na piće i sada se trbusima naslanjaju na šank. Sport i sportska prognoza, pivo, pelin i naravno loza, tako oni iz dana u dan. Ne znaju oni za Hemingwaya ili Orwella ili koje god već hoćete. Ili ne znaju tko je ili što je bio Andy Warhol, ali oni znaju da je zemlja u krizi i sasvim su sigurni da je Bog stvorio ljude. Svoje cure vole zvati svojim ženama, iako su to tek i samo obične cure koje nemaju nikakve ambicije, osim da jednoga dana rode djecu tim momcima iz provincije. Životni luzeri htjeli bi biti bluzeri, ali ne mogu, crnce su vidjeli samo na televiziji. I dragi dečki, dok vi prepričavate subotni izlazak iz 95. kao da je bio jučer, ja znam da još nisam uspio pobjeći dovoljno daleko od vas, ali trudim se svakoga dana, znate to, je tako? Tako je. Šta da vam kažem, djeco? Svoje tiniđerske dane sam proveo u ustrojnom gradiću koji se zove Zaprešić. Grozni kretena tamo ima, ja sam bio crna ovca sa dugom kosom u kožnjaku koja je išla u jabuku, jer su jabuci bile majke, krajem 80-ih ili takve stvari i normalno da te onda čeka da te nalemaju, ali bio sam drži, učin, slušajno. Mržnja je samo malo opasniji izraz za ljubav. Od svega najgore su noći. A sad je još jedna noć u Zagrebu. U još jednoj podstanarskoj sobi u Zagrebu. I žene koje su nekada vjerovale u mene, one neće doći. I bivši prijatelji koji su isto tako nekada davno vjerovali u mene, ni oni neće doći. Kao da su sklopili nekakav savez ti bivši vjernici. Pijan sam i moćan, u 4 ujutro sa cigaretom u ruci. I blesav sam i budaletina jer pišem pjesme za ljude koje neće doći. Mržnja je samo malo opasniji izraz za ljubav. Razmislimo o tome ponekad. Najbolji način da se krene dalje. Jedna vrlo aktualna stvar, barem za neke od prisutnih. Najbolji način da preboliš bivšu ljubav je da je vidiš nakon određenog vremena ubarnog lica sa vrećicama u rukama kako ide nekud po ulici. I dobro je kad vidiš bivšu ljubav isto tako nakon određenog vremena sa nekim čovjekom. Momci,
neka im ne doživljavaju me. Da uspostavimo kontakte glasnije, čujem tebe od svojih mentalnih sposobnosti. Snizi se sa 10 na 6 i prodano. Može? Hvala. Dobro je isto tako kada vidiš tu bivšu ljubav nakon određenog vremena sa nekim čovjekom. On odiše samopouzdanjem i njihov klinac je sretan i liže sladoled. I dobro je čak i kad bivša ljubav nekad vidi tebe i kad ona izgleda sjajno kao nekada lipa kaže hej, baš sam se pitala što je sa tobom. Svaki od navedenih načina je dobar na svoj način. Bitno je jedino da prođe to određeno vrijeme. Hvala. Koliko je sati? 9:10. O, dobro, evo, budem još malo, pa će onda pauza od minutu, onda će Mario da nas odvede u vedrije teme. Dakle, sve ovo što sam napisao je vrijedno prezira i većinom je odvratno. I ovo što sam ovdje večeras iščitam za vas je vrijedno prezira i odvratno. Jedva čekam da čitav život se zajebavam sa pikselima, sa močvarama i sa sličnim klubovima. Ja želim napredovati do čitanja na sprovodima. To je moja ambicija. Želim da ne gledam vas kako se smiljete, nego želim da ljudi lijepo imaju maramice i da se tunkaju ovoga koji govori o nekim narednim mogućnostima ovoga koji će za mjesec dana povesti Crviću, podnijeti nekako. Dakle, sprovodi su moja ambicija. Do tada još ću pročitati 40-ak pjesma. Neću, iako priznat ćeš da su dobri, skoro sve. Nagrada za životno djelo. Ne biste vjerovali, ali mene su stavili u nagradnu igru. Objektivno gledajući, u tome trenutku to je bio najveći doseg moje karijere. Poznate dnevne novine, Ustrani jutarnji list, skoro je četvrtinu svoje stranice udjelio baš meni i pitanje blesanim čitateljima je bilo u kojem dijelu Zagreba, riječ je o ovoj knjizi, u kojem dijelu Zagreba, nema veze, pusti još, u kojem dijelu Zagreba se nalazi birtija gdje je dotični Ivan Horvat, riječ je o glavnom junaku romana, provodio najviše svoga vremena. Pa je. Jevo. 5 bodova za ekipu u ljevom kutu. Dakle, u prvome času pitanje mi se nije svidjelo. Pa znam baš birtija da je najvažnije u cijeloj priči. Znam baš birtija da pobjedi sve ostalo. Ipak, moram sam biti pošten kad razmislim, većina sranja je upravo započela u toj birtiji i nisam se previše bunio jer ipak, rekao sam, to je bio najveći doseg trenutno moje karijere. Trebalo je samo zakružiti točan odgovor i javiti točan datum novinama, odgovor novinama, a novine su obećale da će nagraditi 5 vjernih budalastih čitatelja. Ne biste vjerovali, zaista se javilo, evo jedan je ovdje, 5 čitatelja koji su znali točan odgovor. I to iz raznih dijelova Hrvatske. Jedan je i bio iz Koprivnice, znamo i koji. I svi su oni pogodili točan odgovor u kojem lokalu je glavni junak bio pive i sve ostalo. I svi su oni dobili moju knjigu poštom, zajedno sa tom birtijom i zajedno sa svim ostalim sranjima. Poštarina je bila plaćena i sve je bilo podmireno, čitatelji su ušićarili nešto, a to je slatko, jel da? I meni nakon svega preostaje još samo da čekam dan da me netko napokon upiše pod 3 okomito, ako to nikako ne bude moguće, onda barem pod 7 vodoravno. Znači, i do križaljke. Sprovodi pa križaljka. Križaljka sve kako god bude, to će biti najveći uspjesi moje karijere. Hvala vam. Da ne bi bilo zabune, Marija smo se govorili svaki po sat vremena, a ako vidim da vam je u redu i podnošljivo, a da će do 9:30 pa onda će Marija čitati, ako neko ne može da podnese, neka evo. Molim vas, ko Boga, operite ruke, kontrolirat ću.
kontrolirat ću da li ste oprali ruke. Nema mi gore nego kad moj život započne obično oko podne, pijem kavu, pročitam novine, to jest vijesti na kompjuteru, onda se spustim blizu mene kod vinogradske meza. Mala jedna meza, tamo ja ručam, tete me vole i uvijek mi daju više nečega. Najgore mi je što većina, ja volim malo samo platnut ruke, kihne pa se primi za krave i ja sam, jebote koliko ljudi piša i ne opere ruke i onda grabi kruh i grabi ovo i grabi ono. Da li sam ja poremećen ako je u redu oprati ruke poslije RBC-a? Ne. Pa recite to njima. Ruke, dobro. Neke od mojih bivših. Ja znam koji za vrijeme. Neka me primi netko na spavanje večeras, molim vas. Neke od mojih bivših su potpuno nestale. Vjerojatno su odselile u Australiju ili u Sloveniju. Ili su stalno u kući i ne izlaze napolje. Neke susrećem na ulici, udebljale su se i postale skroz neprepoznatljive u odnosu na prošle dane. Neke od njih vidim na televiziji. Postale su predstavnice nevladnih udruga i postale su uspješne poslovne žene, a neke od njih imaju advokatsku kancelariju. I onda ih ja slušam kako pametno pričaju na toj televiziji. Većinu od toga ne razumijem, ali mi je svejedno drago da ih vidim. Neke od njih su potpuno ovladale modernom tehnologijom i pojavljuju se poput aveti. Sasvim iznenada, u 3:30 ujutro stiže pismo, kaže da se nismo vidjeli 20 godina, ali ona se mene sjeća. Sjeća me se i kaže da su to bili dani slobode i da je sada u Minhenu sa mužem i sa 3 djece. I naravno šalje mi sliku svoje djece i meni se smuči od toliko ružne djece u 3:30 ujutro. I ja dižem čašu prema njenom pismu na ekranu i govorim na glas, molim te, ne gnjavi me sa time. Ja nikada nisam razumio to hvalisanje sa djecom, kao prikaz nekog vrhunskog dostignuća. Njene raširene noge i njegova nemoć da izdrži više od 10 minuta. Strašno. Svejedno mi šalju slike na danas. Od svih mojih bivših najdraže su mi one koje žive dovoljno blizu da ne moraju pisati pisma i one koje žive dovoljno blizu za telefonski poziv da provjerim da li sam živ i da li sam kod kuće. Hvala. Nekad ljubav poput uragana proleti kroz dušu i ti onda sjediš sam na nekoj stanici i sa glupim izrazom na licu stalno se pitaš, jebote, kako je do ovoga došlo. I dok ljudi prolaze, vjetar bez prestanka slama sve ono što je preostalo u tebi, a jedino razočaranje preživljava sve to. Hvala. Snaga za život. Moje zagrebačke pjesme najviše je takvih. Nedjelja u Zagrebu, manje je ljudi na ulicama. Ja sjedim na Zrinjevcu i tramvaji se izmjenjuju pred mojim očima. I ipak imam sreće, izgleda mi tako. Pijem pivo iz plastične boce i pušim cigare. Pa da mi djevojke prolaze i skoro svaka od njih, ne svaka, ali skoro svaka, ili ima dobru guzu, ili ima osmijeh, ili ima ono nešto što ti daje snage da ostaneš u ovome gradu plavih tramvaja. Vodoskok je iza mojih leđa, a katedrala je desno. Ja sam bio u katedrali samo jedanput i nemam osobnih razloga da je opet posjetim. Ali dobro je da je ona tu, za određeni slučaj ako mi ikad jednog dana pozovu na red. Svraćam do dućana i
kupujem još jedno pivo i prodavačica je ljubazna i ona ima ono nešto i ja joj uzvraćam ljubaznost. I stvarno imam sreće, pomislim, imam još pola kutije cigara u džepu i palim još jednu i nema što da se radi. Nedjelja je u Zagrebu i nema nikoga. I to je sretna svakodnevica ako imaš snage da je preživiš. Snaga za život. Hvala. Sasvim obično jutro. Klinci će sutra čuti novu stvar o tome kako sam cijelu noć pio vino i kako sam otišao u zoru samo da izbjegnem buđenje u ženu koju ne volim. Srednjoškolci, studenti, propali slučajevi uglavnom, svi će misliti da sam ja genijalan i slaće mi poruke na mobitel i pisat će mi mailove i pitat će kad će sljedeća knjiga i da već imaju stare i da im je najdraža ova ili ona stvar. Djeco, mene bole bubrezi i boli me kad pišam i moj gastritis ne podnosi više kao nekad ni pivo, ni vino, ni vodku. I zore su hladne kad odlazim od tih nesretnih žena. Uvijek se tresem od hladnoće jer već godinama vučem, znate, tu bol u ramenu ili u koljenu i nema ničeg genijalnog u magli dok vani čeka štramvaj i dok ptice pjevaju kao lude. Nema ničeg jadnijeg od klečanja u WC-u, povraćanje i plakanje u isto vrijeme, a na mom TV-u je Dobro jutro Hrvatska. Drago i Karmela vježbaju aerobik i govore prognozu. Još jedna moćna stvar o tome dok vani ptice pjevaju kao lude. Sve u svemu, sasvim obično jutro za mene. Morao sam ubiti pauka u svojoj kupaonici da on ne bi ubio mene. Hvala. Ti idi kući. Ja ću stvarno čitati do 6. Kad tražiš ljubav, djeco moja, kad tražiš ljubav, osjećaš se kao kapljica vode na nečijoj usni usred pustinje. I poželiš tada nekoga da ti bude cijeli svijet. I kad tražiš ljubav, tišina je glasnija od svega što si prije čuo. I kad tražiš ljubav, jedino je što osjećaš ta cigara koja ti dogorjeva između prstiju. Ali sva ta bol, sve je to nevažno u tim trenucima dok tražiš ljubav, znamo svi. Tako. Hvala. Imam tih 4 ljubavne da ne ispade baš toliko seljačina. Ali vratimo se sada na seljačku fazu. Uvijek ima nade. Dakle, kad mislite da nema nade, kad mislite da kilometri predstavljaju problem, da godine predstavljaju problem, uvijek postoji nada da se taj problem prevaziđe. Ova pjesma ne govori o tome što sam sad rekao, a ova pjesma samo o nekom od mojih nastupa. Navodno sam nadrkan i isfrustriran tip i navodno uvjeravam ljude čitav život da se ne smijulje, da nisam nimalo zabavan, ali nekad ispada i suprotno. Ovo je pjesma u nekom nastupu i onda se svi ludo zabavljaju, a ja nekako uvijek se nađem u nekom kutu i promišljam o tome. Uglavnom, nastup je bio u Velikoj Gorici, a dan je bio sparan i vruć. I noć je ostala sparna i vruća, ja sam nastavio tamariti konzerve piva. Dvorana gdje su me pozvali je bila velika kao cirkus. Još jedno mjesto promašeno za poeziju. I voditeljica programa je krala nastup luđacima koji su ovdje došli da bi zaista čitali poeziju. I zbog njih je atmosfera bila sterilna. I ja sam se osjećao kao u bolnici. I nije mi bilo druge. Izašao sam van napolje i nastavio sam tamariti konzerve piva. Kad su me napokon pozvali, došao je red na mene. Meni se želudac već dobro okretao, moje pivo je bilo toplo i njihova poezija je bila topla.
I onda su me pozvali još jednom, a ja sam za to vrijeme povećao u Fikus, u kantu Fikuse koja je bila vlasništvo Doma kulture u Velikoj Gorici. I kad sam napokon ušao unutra. Nastupala je neka mala na gitari, svirala je nešto bez veze, tako što se od nje očekivalo, ali mala je bila zgodna, imala je velike sise, imala je dobar stav i u tom trenutku je meni to jedino bilo važno. Poželio sam da sam ja ta gitara, da sam ja na njenim nogama i poželio sam da ja budem prislonjen na njene velebne sise dok muzika svira. I usprkos povraćanju, meni se je dignuo do neba. Dignuo mi se pred tim idiotima u toj dvorani i to je bilo velebno dizanje, veliki fošner u Velikoj Gorici, obljuvane košulje. Izgledao sam kao elementarna nepogoda. I oni su gledali u mene dok sam stajao na vratima. Gledali su u mene kao da sam im pročitao genijalnu pjesmu. Ti luđaci od 40 i 50 i 60 godina, svi redom pismeni, svi sa pravom glasa, svi sa kreditima i sa upalom prostate. Svi oni su gledali u moj dignuti kurac, a napolju je dalje bilo sparno, napolju je dalje između mojih zgužvanih kozeva piva vrućina nizala po asfaltu. Hvala. Moj nastup, vikala je za mnom, pjesniče, kakva grozna žena. Guzica je bila poput gume od najvećeg kamiona koje ste nikad vidjeli. I vikala je za mnom glasno da je svi čuju. Bila je u društvu kretena i stariji su oko nje, a jedan se kezio, imao je čeljust krapinskog pračovjeka i to je bio gadan prizor. Njena velika guzica, odmah pored njegove ogromne čeljusti. Tražim pogledom nekoga tko ima bilo kakvo naoružanje, bacač plamena na primjer ili tablete za smirenje. Pjesniče, čujem je dok se debil pored nje kezi sa svojom ogromnom čeljusti. Vjerujte mi, u njegova bi usta stala ova barska stolica, a u njenu bi guzicu, vjerujte mi, stale 2 barske stolice. Nema naoružanja i nema pomoći za mene. Još jedan moj nastup, još jedna promašena bitka. Nema honorara koji bi naplatio sve to. Da. Jedva čekam da ja završim, jedva čekam da ti isto čitaš, ali već sada vidim da imamo onu moć, već se sada osjetim. A mislim da ćemo, uvjeren sam da ćemo do kraja svirati bolje nego što smo bili plaćeni. A plaćeni uopće nismo bili. Dobro, lijepo je ovdje biti. Najtužniji čovjek na svijetu. To je novi naslov ove pjesme. Do sada se pjesma zvala Najtužniji čovjek na svijetu, od sada se zove Lijepo li je u Pikselu biti najtužniji čovjek na svijetu. Sjebao si me, ne mogu, ovo je tužna pjesma, čitat ću je kasnije. Vruće kao u paklu, zahvala životu, opet u nešto serem, ovo je teško, ovo je grozno, to ništa. Taj okus u ustima, svi znate za taj okus u ustima. Opet se verira. Riječ je o tom okusu ustima. Čubre. Kad te napusti žena ili djevojka, važno je dobro se odmoriti u hladu svoje sobe sa vocom vodke ili bocom džina ili bocom viskija starog 3 godine. Bilo bi dobro da imaš još i bocu vina ili barem nekoliko boca piva kako bi mogla ugasiti žeđ u trenucima straha dok se zidovi tvoje zobe pretvaraju u vulkane. I hlada odjednom više nema i ti sad ležiš zatrpan u bocama i stvarima kao što su novine od subote i novine od petka i telefon i tegla cvijeća za 19 kuna i 2 tigrove šape i radio koji lovi samo 2 stanice
i knjige sa pjesmama od Bajrana koje ti se uopće ne sviđaju. Sutradan će biti prisutan taj grozni okus u ustima i glavobolja, ali to je važno. To je važno jer tako ćeš znati da si preživio još jednu oluju. Sutradan će zidovi tvoje sobe i dalje biti na svojem mjestu i ti ćeš moći krenuti iz početka. Hvala. Blaženo stanje, ležim u krevetu i čitam, a to volim najviše od svega. Ležati u krevetu i čitati Amerikance, i Engleze i Ruse koji su već odavno mrtvi. I zaista mi je bilo lijepo i uzdahnuo sam zbog toga, a moja pepeljara je bila puna i trebalo ju isprazniti i učinio sam to. Sad mi je pokraj kreveta hrpa opušaka i pepela, ali ja se osjećam najbolje u životu. Dobar je osjećaj kada se smeća uspiješ riješiti u jednom potezu, bez opasnosti da zaglaviš u zatvoru. Bijeg. Bijeg se zove pjesma. Nema veze sa filmom Bijeg, Sylvester Stallone i one što bježe. Nikako. Vjerojatno ćete shvatiti. Neke stvari u životu su važne i potrebne, a raznim ljudima razne stvari padaju na pamet. I kada bi čovjek o tome razmišljao bez pića, bio bi u opasnosti. I zato mu je čaša vrlo važna u životu, punom opasnosti. Čaša u tvojim rukama je potrebna za snove. Ona ti treba da ispuniš neka očekivanja i ona ti treba da doživiš neka priviđenja u svome jedinom životu, gdje je sve tako lomljivo i podložno promjeni, i ruci koja se trese i krvi koja je žedna. Možeš plakati u životu. Možeš plakati do mile volje, ali ništa nećeš moći popraviti u noćima dok tvoja prošlost kezi svoje zube na tebe. Hvala. Ok, pročitat ću još samo 2 ili 3 pjesme, a onda ćemo napraviti pauzu od 2-3 minute, onda ide Mario, bit će nam super. Chopin je popio moje vino. Koliko radi ovaj objekt? Dovoljno. Ja predlažem da osoblje napravi intervju, no inventuru, kad si ode, ja još nekom barem čitam prirodno 2 sata. Može. Drag si, a i lijep, isto vremeno. Dođe mi da promislim ovako. Chopin je popio moje vino. Ovo je za 5+5 bilo, ima i ta varijanta. Dajte jebote ima vas tu dovoljno za 5 ekipa, ajde napravimo neki kviz, zato radimo već preko 6 godina s puno ljubavi i to je sjajna stvar. Jebote, ajmo, nemojmo ništa. Chopin je popio moje vino. Isto jedna tužna pjesma joj, nesvaćen sam u zadnje vrijeme. Pusti. Samo malo. Život je kao bijesan pas, nadam se cijepljen. Dobacivači iz zadnjih redova. Hvala ti djete, draga to je vjerojatno isto neka, dobacivači iz zadnjih redova. Da bar meni dobacuju, ništa, oni dobacuju nekome u nekom stranim zemlji imaju Skype. Dobacivači zadnjih redova su uvijek tu i to je pod obavezno. Dobacivači zadnjih redova su redovitiji, Klima, znaš što pričamo, oni su redovitiji od redovne publike. Pravilno su raspoređeni poput pasa u šinteraju u zadnjem redu. Oni imaju njuške kojima znaju namirisati svoj trenutak. Njima je život dao instinkt da prepoznaju svoju situaciju i oni samo čekaju da im ja dobacim kost i onda kažu ne seri. Ili kažu
Ili kažu, nemoj sad, jebem ti majku. Ali najčešće kažu, čitaj dalje, pederu. Ali na kraju priredbe uvijek netko od njih pošalje pivu za ovaj stol. Jer kada si u zadnjem redu, najbolje znaš kako je ovaj pas žedan. Hvala. Evo jedna pjesma. Jel žuri netko? Može da pročitamo što ne ozbiljno. Dobro. Pjesma posjeća svima vama koji ste dobili otkaz i koji ćete ga dobiti u sljedećem predlogu. Pjesma se zove Dobar dan. Pjesma je otkazna. Stigao sam 15 minuta ranije, ali svejedno, oštro konđa već stala na vratima. Ogromna je bila. I rekla je, žao mi je, pokupite svoje stvari. Mene je dirnula njezina obzirnost. I onda sam joj predložio da otiđemo iza, da se tamo dobro oprostimo. Ali ona je ponovila da pokupi svoje stvari, hvala ti Andreja, i da dodala je da dečkima za osiguranje treba minuta da dođu. I bilo je vrijeme Božića na glavnom kolodvoru. I van je bilo mnogo svijeta tog prijepodneva. Vlakovi su stizali sa zakašnjenjem i onda su odlazili sa zakašnjenjem. Dok su raspamećeni ljudi svejedno bez obzira na to opsjedali štandove, nešto se prodaje. Kreteni. Tip je prodavao kokice i ljudi su ih kupovali, a mala ciljanka se motala okolo i nudila je pušenje za 50 kuna. Jednom ga je tako ponudila i meni 97. Ja sam odustao od pušenja, a ona je odustala od zarade i na piću u restauraciji željezničkog kolodvora odveo sam je na čaj, bilo je hladno, samo pizdi. I na piću u restauraciji željezničkog kolodvora smo postali prijatelji. Ona je bila jedna od najljepših žena koju sam vidio u životu i jedna od najnesretnijih. Sada, 5 godina kasnije, njeni izgledi za sreću se nisu promijenili. I moji izgledi za sreću se isto nisu promijenili. I ona i ja smo davno odustali, samo smo živjeli u dobrim i u lošim danima. A danas je, usprkos otkazu, izgleda bio moj dan. Po Zrinjevcu je počeo padati snijeg. A nema ništa ljepše od toga, onda kad počne padati snijeg, onda je lijepo. Zajedno je dan, dva kasnije, onda je ljudski. Ali kad počne padati snijeg je lijepo. Ja sam imao da kupim novine, imao sam se skroman ručak dole u Tomislavcu. I unutra je bilo toplo. Ja sam se usprkos svemu osjećao poprilično sigurno, dok su ljudi u mojim novinama činili grozote jednim drugima. Hvala. Daleko od kuće. Uzeo sam sobu u hotelu Royal, ali samo je ime bilo kraljevsko. Bio sam daleko od kuće, 442, znate već. I moja soba je bila blizu lifta i vrata su se otvarala i zatvarala non stop i bila je noć. A ja sam imao temperaturu i izgledalo mi je kao da se sprema kraj svijeta. Sjedio sam na prozoru skroz izluđen i skroz mokar od znoja, umotan u bijelu plahtu. Plahtu sa rupom od cigarete nekog bivšeg gosta. Kurao sam kaži prst u tu rupu satima i sjedio sam na tom prozoru cijelu noć. Ulica Kralja Petra, broj 3, je bila ispod i bilo je mirno, samo poneki taksi iz kojeg bi nekad izašla neka žena i onda bi se pokrenuo lift i onda bi se vrata otvorila i nikad nijedna nije izašla na mome katu. U jednom slučaju su bile 2 žene odjednom i opet sam čuo lift kako ih vozi i one su izašle negdje gore iznad mene i vrata su se zatvarala sa njima, a ja nisam imao novaca za njih. Ja nisam imao volje za njih. Ali imao sam temperaturu
I ustao sam na lavaboa i gurao ruke pod vodu, zatim na lice i cijelu glavu. I pio sam vodu i onda sam pišao u taj isti lavabo i vraćao se natrag na prozor. Bio sam daleko od kuće, potpuno izgubljen. To je bilo više beznađe, a mnogo manje nostalgija za domom. I opet vidim sebe kako pišem u lavabo. Bio je bijel poput moga lica, bijel poput plahte sa rupom od cigarete. Vidio sam svoje lice sa rupom od ko zna čega. U tome ogledalu, u tog hotela Royal, u tome gradu, negdje pri samom kraju sveta. Hvala. Ja ću počitati zadnju pjesmu za večeras. Baš vam hvala, majke mi, baš vam hvala. I čak su vaše lice lijepa, hvala mi na to. Ozbiljno vam mislim. Kad ne mislim, ne kažem to. Za jednostavno kraj ću pjesmu koja se zove Jednostavno, u nadi da ću jednom u životu biti živ u trenutku kada ćete me opet pozvati ovdje, unaprijed kažem da ću doći. Jednostavno. Jednostavno je to kako stvari nastaju i jednostavno je to kako stvari nestaju. A mi onda mislimo o tome i gorimo u čežnji. Ne treba meni nitko da me spasi i ne treba meni nikakva javnost da mene pamti. Nisam ni učinio ništa što je vrijedno sjećanja. Tako mi se sada čini dok sjedim za svojim stolom i dok gledam ljude kako prolaze. Gledam ih kako prolaze sa uplakanim očima i gledam ih kako se provlače između zgrada i automobila i gledam kako stoje kraj kioska i semafora i parkova. Vidim ih između svojih boca piva. Vidim kako se skrivaju ispod krila ptice sa crvenim perima i kako se skrivaju ispod krila ptice sa crnim perima. Neki od njih se približavaju Bogu i ja to vidim. Vidim da su napokon počeli razgovarati o prošlim danima. Uzeli su samo najnužnije stvari. Samo je pitanje vremena kada će netko od njih doći pred moj stol, ispred mene i zaplakati. Jer kao da se opet sprema rat sa bombama i sirenama i skloništima, krvavijih usta nego ikad prije. Gladniji, bolesniji nego ikad prije. I luđi, i suroviji, i smrtniji rat nego ikad prije. Ja se bojim da će mnogi biti nespremni kada do toga dođe. Jer najveći je mrak u kući slijepih. A godine pretvaranja i desetljeća pretvaranja i svi naši životi puni pretvaranja su učinili svoje. Ja ne želim da me pamtite ni kao pjesnika, ni kao budalu, ni kao kukavicu. Ja sam od svega u toj priči bio samo promatrač zbivanja. I cijeli sam život potratio nekim sporednim ulogama, zajebavajući se sa nekim sporednim stvarima. Ja sada razmišljam o tome dok sjedim, dok vam ovo sve govorim i dok čekam da se jednostavno ova zvijer zvana život probudi i da mene jednostavno uzme. Hvala vam. Uspjeli smo. Pobjedili smo zajedno sat vremena, gotovo da se ne poznajemo. Možda je to neki zaok budućnosti. Hvala vam puno, moj, ne mogu reći brat, kada ja sam visok. Donekle se još dobro držim, za razliku od tebe, debeo si, slušavi, molim te. Dobar si ti,
imamo ti ja ono nešto, X faktor. Dakle, višanje, ruku, piva na šanku za 2-3 minute, pustite neku prigodnu pjesmu, recimo, koja bi bila prigodna? Svijet voli pobjednika od kolonije. Mario, kad izađemo iz Koprivnice, čim izađemo iz Koprivnice, skidamo majice, imam novi CD od Sandija, do Zagreba, bez majica, slušamo nove stvari. Ljudi, hvala vam od srca, hvala vam još jednom, Mario Kovač, što ste postali. Pošaljite službu za dekontaminaciju ili ekipu za očevi, tu se napravio još. Sad ću ja to pospremiti. Dosta je ljudi otišlo više, kako je dobro. Mario, stavit ću da je rezervirao da niko ne uleti. Kako mi? Dobro. Mario, ako neko bude htio skupiti njihov, tu će mi biti papir da platim. Ne znam koliko, ali A ti sad je ono sam isto. Da još neka kolonija. Ako je ovo bilo
Kada dvije pjesme i ovako stoji. Oltar preko i stavlja.
Dobro večer još jednom. Evo molim vas da se malo stišite jer ćemo nastaviti s programom. S moje lijeve strane je gospodin Mario Kovač. Još jedan gospodin večeras. Ne znam je li Marija trebamo ovoga posebno najavljivati, ti si kod nas već stari gost, svi te znamo. S naglaskom nastavi. Volimo kad nam dođeš u goste, onda se sretnemo i u Vinkovcima malo. Nisi prva koja mi to kaže, ali uvijek je lijepo čuti, hvala. Mario, hvala ti prije svega što si nam danas i Milana doveo, bio je odličan. Jer on se žrtvovao, teško je voziti se sa mnom u auto, pogotovo nekom kolom koji nije nikog pretekao u životu. Dobro, treba se trenirati. Nek trenira, mlad je, stigne. Evo Mario, neću ja dužiti ovoga, ti sad brzo čitaj jer si gladan pa onda. Aha, da će hrana, bravo. Evo, hvala. Uživajte. Ako možete, hvala ti lijepo na predivnoj najavi. Dobro večer svima. Hvala Milanu, evo što je prvi nastupio. Gospodinu Milanu, ispričavam se, večeras je večer gospode. Evo Grmogović, veliki vođo. Reci Kim Il-jung. Veliki Fošner u Velikoj Gorici s velikim kurcem. Već smo tu pjesmu čuli danas. Kakav ti onda kurac u Koprivnici? Kod mene. Obično, ovo je rijedak slučaj, obično ja nastupam prvi kao predigra ili predgrupa, a Milan nakon toga, ali iskustvo je pokazalo da obično svi odu nakon mog nastupa, pa smo onda večeras zamijenili mjesta. Tako da je Milan osvježio večera, ja ću onda ove fajron stvari za po doma. Nisam ništa pametno smislio ko on je jako se pripremio, isprintao je na tuđem printeru pjesme, složio i redoslijed. Cijelim putem nismo razgovarali jer je on razmišljao kako će ih složiti, na kraju ih je složio abecednim redom uglavnom. I ne znam ste primijetili, sve njegove pjesme imaju nešto slično. Je li neko to primijetio? Sve završavaju sa hvala. To je stvarno zaštitni znak. Tako da ću ja probat ni na jednoj reći hvala, najmanje jednom će mi povići. Dakle, šalu na stranu, kako bi rekao jedan grafit, ja ću čitati kronološkim redom, znači uglavnom kako sam ih napisao, što znači da nije po nekoj razini kvalitete, nema ništa mudro ni konceptualno u tome, naprosto će ići kako dolaze. I evo, ovo je prva i jedina zbirka koju sam do sad objavio, zove se Jesmo li se za to borili, sjajan naslov, smislila ga je moja urednica, iako taj stih nigdje se ne javlja u pjesmi, ali njoj se to činilo kao super. Evo, ova se zove prva pjesma. Jučer sam na komadić papira napisao pjesmu. Evo je, moj put. Ja ne idem nikamo, stojim na mjestu. Svijet se okreće oko mene, a ja samo stojim na mjestu. U početku sam bio jako ponosan na tu pjesmu. Onda sam malo bolje razmislio i konačno zapalio taj komad papira. Sad se kaže hvala, tjeska, ne prije. Čitajući tuđe radove, ljudi često pomisle to mogu i ja. Ili čak ja to mogu puno bolje nego taj seronja. No vrlo rijetko prišulja nam se i misao, jebote, da sam bar ja ovo napisao. Zbog takvih trenutaka valja čitati. Hvala. Ne, ovo ne valja.
se, ove su grozne prvi. To je to, kad se ono nakon puno vremena. Sinoć sam pretjerao. 10. noć za redom da nisam spavao doma, da nisam preslukao odjeću, da se nisam istuširao, da nisam oprao zube i da nisam oprao ruke nakon pišenja. Kad sam oko podneva došao svijesti, odlučio sam taj dan otkazati sve probe, sve dogovore, sve kave, sva piva, sve tulume, sve volonterske akcije, sve. Rekao sam im svima da me čopila neka viroza i da ćemo se čuti kad ozdravim. Isključio sam telefon, isključio sam mobitel, napravio čaj, ručao čokolino, stavio suptilnu glazbu u liniju i cijeli dan u miru čitao knjige za koje inače nemam vremena. Mislim da ću ostati bolestan do kraja tjedna. Hvala. Idila. Živim u prekrasnoj kućici na vrh brda pored šume. Moji psi za doručak ganjaju zečeve i fazane i ne brinite vegetarijanci, nikad ih ne ulove. Preko dana se izležavam po livadama ili kradem voće iz okolnih voćnjaka. Nemam susjede, pa glazbu slušam kad god hoću i koliko god glasno želim. Nema ni svjetlosnog zagađenja, pa sam si kupio teleskop i noću promatram zvijezde. Idem spavati sa cvrčcima, budim se sa pticama. Moj život bio bi idila, kad svu tu ljepotu ne bi morao u ratama otplaćivati jednoj austrijskoj banci sljedećih 17 godina. Imam masnicu pod okom, curi mi krv iz nosa, usna mi je rasječena, a odjeća prljava, mokra i zgužvana. Ali jedan će zetovac poštovati red vožnje. Šetao sam ulicom gledajući svoja posla i brinući svoje brige, kad sam ugledao skupinu ljudi. Čekali su autobus, njemo, kao ovce na ispaši. Veliki plavi se pojavio iza ugla, poprskao ih lopom hladne vode, a oni su bez riječi ulazili u njega, kao ovce na klanje. Ja to više nisam mogao gledati. Zaletio sam se unutra, primio zetovca za ovratnik, unio mu se u facu i sada imam masnicu pod okom, curi mi krv iz nosa, usna mi je rasječena, a odjeća prljava, mokra i zgužvana. Ali jedan će zetovac poštovati red vožnje. Hvala. Sad idu pjesme o mojoj najdražoj, a Milanovoj manje dragoj temi. Većina pjesama sam shvatio i novih i starih je o automobilima i vožnji. Evo, zato što puno putujem, valjda. Ova se zove Sudar i sve su po istinitom događaju. Naglo sam zakočio nasred ceste. Pao mi je na pamet sjajan stih, pa sam ga htio zapisati prije nego ispari. Vozaču iza mene se to nije svidjelo. Potukli smo se. On je meni iščupao pramen koce, a ja sam njemu razbio nos. Tako mu i treba kad ne zna cijeniti poeziju, pička mu u materiju. Čekajući parking u Zagrebu. Čekajući parking u Zagrebu čovjek može obaviti mnogo stvari za koje inače nema dovoljno vremena. Pročitati novine, nazvati baku, jesti bombone, oprati stakla na autu, slušati omiljenu radio postaju, rješavati križeljku, gristi nokte, buljiti u prolaznike, razmišljati o nečem nevažnom, čitati, raditi vježbe disanja, čohati jaja, pridrijemati, pjevušiti ili napisati pjesmu. U toj malenoj limenoj oazi mira čovjek se može osjećati poput brodolomca nasukanog usred divljeg mora, karoserija, asfalta i guma i pošteno se odmoriti barem na trenutak. A jedino što mora, što stvarno mora, to je stalno biti na oprezu, da ne propusti trenutak kada se neko drugi isparkirava. Hvala. Ova se zove Haiku, napisan u autu tijekom čekanja na parking. Nastala je odmah nakon ove prošle. I stvarno ima, ako se skoncentrirate, 17 slogova. 5, 7,
Težak haiku, 17 slogova, baš nije dovoljno. Evo, to je kad Balkanac, kad se Balkanac dohvati ove profinjene daleko istočne umjetnosti. Od kad imam vozačku dozvolu, puno rijeđe čitam. Dok sam se redovno vozio javnim prijevozom, uvijek bi imao knjigu pri ruci i čitao u vožnji. I ponekad mi se činilo da me ljudi gledaju i misle si, vidi kako pametan i načitan mladić. A puno češće mi se činilo da misle, gle kak se preserava, uopće ne čita. U svakom slučaju, neobično mi je drago da sam prošli mjesec nabuhao 1,85 i ostao bez dozvole na 3 mjeseca. Sad se ponovo mogu koncentrirati na svoju čitačku karijeru. Ovo se zove mirovna ponuda. I evo, baš bi ona tamo slika mogla stajati. Ona Merlin Guevara, mislim se zove. Dugonoga, plavokosa, atraktivna, senzualna, erotična, jevozovna, feministkinja. Grmila je sa pozornice. Muškarci su 30% bolje plaćeni od žena za istu količinu rada. Usprkos činjenici da čine 52% čovječanstva, samo 17% žena sudjeluje u obnašanju izvršne, zakonodavne i političke vlasti. Da muškarci imaju menstruaciju, ulošci bi se dijelili besplatno. Žene su crnci ovog planeta. A ja, pomalo skutren, posramljen i prestrašen, sjedio sam u prvom redu publike, gledao tu predivnu, ogromnu Amazonku iznad sebe i u sebi mislio, baby, u ratu spolova ja sam pacifist. Evo jedna od, stvarno u hotelu Royal u kojem smo bili Milan i ja, nismo se ljubili nažalost tada, još smo bili puni predrasuda. Zove se Naš klub u Predgrađu. Doći u naš klub možda je smješten u Predgrađu, ali ima privatno parkiralište, najmoderniji light show iz Italije i nudi go-go plesačice, striptizete i koketne konobarice sa vječno urezanim smiješkom na licu. Dakle, nekog gospodična koja upravo pere suđa. Možda si upravo ti sretni koji će najljepše od njih odvesti u stražnju sobicu gdje ćete se neometano prepustiti erotskim igricama. Možda si upravo ti sretni kojim će one ispunjavati najskrivenije želje. Možda si upravo ti sretnik koji će omogućiti Nataši, Leoni, Irini, Anastaziji ili Kleopatri da ispuni svoju dnevnu kvotu i osigura svom robovlasniku još jednu vikendicu, još jedan bazen, još jedan luksuzni auto i još jedan klub u Predgrađu baš poput ovog. Nemoj dozvoliti da ti grižnja savjesti kvari užitak. Istuširaj se, nabaci svoje najbolje odijelo, napuni novčanik i dođi u naš klub. Hvala. Ja joj kažem, draga, večeras me boli glava, a ona će meni popiti tabletu i pilati. A kako ne razumiješ, ženo, da ja volim svoje glavobolje, da su mi drage i da ih se ne želim olako riješiti? U vremenima brzih i efikasnih rješenja, kad sa svakog ekrana vrišti wannabe celebrity koji mi želi prodati baš taj proizvod koji me odvaja od apsolutne sreće, i to nije sve, prvih 50 koji nazovu dobit će ovaj komplet nehrđajućih noževa od pravog čelika. U vremenima kad su umor, slabost, bolest i starost postali legitimne mete prezira i podsmijeha vječno mladih, nasmijanih i osunčanih ljudi koji godišnje u svoj izgled ulože više nego ova država u sustav zdravstva. U tim i takvim trenucima ja ne želim tabletu
koja će me riješiti boli. Ja želim osjetiti kako mi ta bol probija glavu, kako me stišće u želucu, kako mi kucka u koljenima i priznajem, večeras ću popiti tabletu zbog mira u kući. Ali sljedeći put kad me zaboli glava, to joj neću reći, već ću se cijeli dan duriti, na izgled bez razloga, i u krevetu joj navečer okrenuti leđa. Ja to zovem imperija uzvraća udar. Evo jedna za mog prijatelja Foku, on se ispominje u toj pjesmi. Zove se Mlađe cure. Baš je prigodna večer. Moj prijatelj Foka tvrdi, iako se večeras to nije usudio izreći javno, da ne postoji bolji način da te prođe volja za seksom od slušanja ženske poezije. Sam u pravu? Očito nikada nije pridržavao glavu curi koja povraća u zahod. No slažem se s njim kad kaže da današnje mlade cure uglavnom ne nalikuju onima s kojima smo mi išli u srednju školu. Mi smo bili sretni ako bi na nekom rođendanskom tulumu tijekom sentiša spustili ruku ispod njihova pojasa i kroz traperice eventualno osjetili obrise guzova. Oni sretniji među nama vjerojatno bi se naveliko hvalili kako su uspjeli baciti izviđača i kako su samo korak do prolaza u termopilski klanac. A oni najsretniji među nama već su tada, pred kraj srednje škole, osjetili taj slatki trijumf osvajanja, no to bi se isključivo događalo u ozbiljnim vezama, nakon desetaka i desetaka košarica, poklončića i nimalo suptilnog moljakanja. A danas klinci na rođendanskim tulumima ne plešu na sentiše, ne znaju ni što znači ta riječ. Oni mobitelima snimaju striptease pa razmjenjuju snimke. One naprednije nude DJ-u u klubu pušenja ako im pusti njihovu najdražu pjesmu. A one najnaprednije, a više ni ne zbrajaju frajere jer je mjesta u djevojačkim dnevnicima koji se danas nazivaju blogovima nestalo. One skupljaju spolne bolesti. Ako je vjerovati statistikama, 2 od vas 3 večeras ste zaražene u najmanju ruku klamidijom ili HPV-om, ako ne i nečim gorim. I ponekad si mislim, da mi je današnja pamet i iskustvo, a tadašnje godine, znaš što bi im radio? Onda malo razmislim i sjetim se onog šlatanja, onog osvajanja mekanog neprijateljskog terena centimetar po centimetar i shvatim da se ne bi mijenjao. Njima kapa dolje, meni pipek. Hvala. Evo, inače ne pišem kad sam koju pjesmu napisao, ni ono datum i mjesto, ali bar nisam za ovu prvu ovdje, na mnogima jesam. Ovdje je baš naslov, sasvim slučajno u naslovu pjesme, zove se 27.10.2003. iako se niš bitno nije desilo. Tad naprosto nisam imao ideju za naslov. Čitao sam kako se ove godine u Češkoj 16 mladih ljudi ubilo ili unakazilo samospaljivanjem. Ko Jan Palach. Većina ih je to uradila iz protesta prema apatiji i ravnodušnosti većine. Čini mi se večeras da ih potpuno razumijem. I njih 16 i apatičnu većinu. Ne valja previše čitati novine. Hvala. Moja prva zbirka poezije. Dakle, ovu pjesmu sam napisao kad sam predao svojoj urednici sve ove tekstove. Ona je rekla, joj daj napiši još 1-2. Taman toliko fali, pretanka ti je zbirka, ne možemo otisnuti ovo na rubu. I onda sam napisao još 2-3, a zadnja koju sam baš napisao za ovo je sljedeća. Ništa pametnije nisam. Dok čitam svoju prvu zbirku poezije, par minuta prije nego konačnu verziju predam urednici, nisam siguran vrijedi li to išta. Hoće li moji stihovi ikome išta značiti osim meni i rijetkima koje u tim stihovima spominjem.
Neke od ovih pjesama sam napisao još u srednjoj školi i to se na njima jako vidi. Pretpostavljam da bi ih se trebao sramiti kao porod od tmine i sakriti u neku nedostupnu ladicu, ali ne mogu. Neke su relativno svježe i još uvijek peku kao da sam ih jutros napisao ili proživio njihov sadržaj. Pred oči čitatelja bacam dijelove svoje intime, svjestan da me nakon ovoga ne može zaštititi ni autoironija, ni odmahivanje rukom. Svoj potpis sam pod ove pjesme stavio i sad se moram naučiti živjeti s time. Bilo bi neumjesno od mene koristiti poslovicu u kojoj se spominju biseri i svinje, jer bi time uvrijedio čitatelja ili večeras slušatelja, a neki od vas možda moju porugu i ne zaslužuju. Hvala. I zadnja iz zbirke, naravno nisam ih sve pročitao, ove sve loše nisam, ove osrednje jesam. Zove se Pozdrav i ona je obrada, zapravo kako bendovi sviraju obrade, ne svojih dragih bendova, tako sam ja zapravo obradio i pjesmu svog najdražeg pjesnika, Lorenza Ferlinghettija. Prvi stih i zadnji stih su njegovi, a ovo u sredini između toga je moje i vaše večeras. Svakoj životinji koja ždere svoju vlastitu vrstu, svakom lovcu koji u nepravednoj borbi ubija čudo života, svakom primitivcu koji obučava pse za međusobnu smrtonosnu krvavu borbu, svakoj kukavici koja se eksplozijama bori za svoje političke ciljeve, svakom bezumniku koji doma drži razorno oružje djeci na rukohvatu, svakom jadniku koji na večernji izlazak za pojasom nosi opasan pištolj pun smrti, svakom nacionalistu koji procjenjuje ljude po njihovim krvnim zrncima, svakom rasistu kojem drugačija boja kože baca mrak pred oči, svakom policajcu koji liječi komplekse mlateći nemoćne ljude u stanici ili ih tjera da se uspinju na ljestve nacrtane kredom na zidu, svakom cariniku sa bilo koje strane, bilo koje granice, svakom specijalcu koji u svom robokapu dijelu i zaštitnoj kacigi nanosi povrede i unutrašnja krvarenja udarcima svog teškog pendeka, svakom navijaču koji je spreman i kolcem, i lancem, i bokserom u glavu udariti drugoga zbog različitog šala koji ovaj nosi, svakom svećeniku koji blagosilja oružje koje će sijati smrt među pripadnicima druge vjere, svakom ministarstvu vanjskih poslova koje prodaje ili kupuje oružje novcima krvavo zarađenim preprodajom narkotika, svakom proroku i svakom pjesniku koji objavavaju paleže i ubojstva i zločine i silovanja vršenja u ime svog naroda i svoje nacije i bilo kome i svima onima koji ubijaju i ubijaju i ubijaju i ubijaju u ime mira, svima njima kao svoj jedini pozdrav dižem svoj srednji prst. Hvala. Ovog okusa nisam dobio od prve bračne noći. Je. Slažem se s tobom. Lijep i pametan, Milan Foš. Da igram za suparnički tim. Evo jedna kratka priča. Ovo je zbirka koja se zove Baršunasto podzemlje. Što mislite kak je dobila ime? Pošto nije večer proze, neću ništa puno iz nje čitati, ali ima jedna koja onako paše. I nju ću pročitati kao jedinu proznu prije nego da pređem na nove pjesme koje još traže izdavača. Ova se zove Disanje i treptanje. Jeste li svjesni toga da dišete? Tu sasvim malu radnju od koje nam ovisi život, svi radimo potpuno automatski i najčešće uopće nismo svjesni. Ponekad nam padne na pamet, pa počnemo o njoj razmišljati. Tada nikako ne možemo prestati misliti na nju. Tada držimo dah što duže možemo ili pokušavamo disati duboko, punim plućima, onako kako nas uče da je zdravo i potrebno, a ne isprekidano i nervozno kako inače dišemo. Tek tada postanemo svjesni stalnosti te radnje i posvećujemo joj dužnu pažnju, no i tada se nađe nešto dovoljno bitno da nakon nekog vremena skrene misli sa disanja. A probajte sada ne razmišljati o disanju. Ne ide, jel da? Baš kao i inače u životu, kad pokušavamo ne razmišljati o nečemu, tada najviše razmišljamo baš o tome.
I ako sada date sve od sebe i stvarno se potrudite, svejedno nećete moći prestati razmišljati o tom slatkom zraku koji svaki čas udišemo, izdišemo, tako atavistički gladno. A jeste li svjesni toga da trepćete očima? Jeste li svjesni te radnje koju napravite nekoliko desetaka tisuća puta dnevno? I o tome čovjek prečesto ne razmišlja, a konstantno je prisutno. Tek kad vam neko skrene pozornost na treptanje ili ga se sami slučajno u prolazu sjetite, počnete osjećati svoje kapke i pokušavate analizirati tu automatsku radnju. Neki pokušavaju oči što duže držati otvorenima, bez treptaja. Neki se sjete onog prizora iz paklene naranče. Ili pokušavate što jače zatvoriti, ili pokušavate brojati koliko puta trepnete u minuti, no nikako ne možete, baš zato što to više ne radite automatski, već intenzivno razmišljajući o procesu treptanja. E sad pokušajte ne razmišljati o treptanju očima. Evo opet ne ide. Opet razmišljate o obje vjeđe i čudite se kako češće ne razmišljate o tome ili razmišljate zašto bi ja sad morao razmišljati o tome zato što ova budala o tome priča. Ali je zanimljivo kako tijelo baš zna pravu mjeru u treptanju, baš kao u svemu što radi neovisno o našoj volji. A jeste li svjesni toga koliko je gladnih ljudi na svijetu? Hvala. Hvala lijepo, Bog vidimo se. E sad idu ove nove, ima ih svakakvih. Prva se zove Još jedna pjesma napisana u auto. Vožnja kroz gužvu u Velegradu je idealna za čitanje poezije. Dok auto napreduje mic po mic, vješto uspijevam u svaku pauzu ugurati stih 2, ponekad i čitavu neku kraću pjesmu. Ako zbog toga slučajno prekasno reagiram i propustim zeleno svjetlo na semaforu, pa se ostali vozači obruše na mene riječima: "Ej majmune, idiote, koji kurac radiš?" Ne postoji odgovor koji ih bolje razoruža od odgovora: "Pa čitam poeziju." Evo, nedavno je otvorena Ikea, 500 metara od moje kuće. Ova pjesma zove Ikea 512 kuna. I dok sjedim pred komadom papira, punim kineskih znakova i gomilom nepravilnih drvenih ploča, i vicima i maticama za koje nemam alat, i predmetima čiju svrhu uz najbolju volju ni približno ne razumijem, dok se snebivam nad vlastitom nemoći da ovo zanošeno klupko uobličim u išta suvislo, postavljam sam sebi pitanje: treba li mi zaista nova polica za knjige ili bi mi bilo lakše da ih ostavim na podu pored kreveta? Hvala. Evo, kad smo kod bisera i svinja, ova se zove Biser. Moj pjesnički opus je poprilično beznačajan. Sumnjam da isti ikoga zanima. No nastavljam pisati, sveudić se nadajući da ću jedanput slučajno možda naletiti na neki biser. Da, ovo je niz kraćih pjesama, baš sam se skratio s godinama. Pa, mi od metar žilet, da svuda, ne bi čovjek vjerovao. Znaš onaj vica o Muji i Fati i njihovoj prvoj bračnoj noći kad se ona skine i on se skine i ona ga pogleda i kaže: čekaj malo, kog ti misliš s ovim zadovoljiti? A on kaže: za početak sebe. Evo još jedna kratka, istinita, istinitan događaj nakon jedne pjesničke večeri. Neće se taj događaj danas ponoviti, imam osjećaj. Zove se 1 od 1000. To je promil, ako se ne varam, jel da? Toliko joj se svidjela moja poezija da je poželjela biti u nekoj mojoj pjesmi. A meni se ona toliko svidjela da sam poželio biti u njoj. I evo večeras želje su nam se ispunile. Mogla se zvati I čorava koka zrno u vode.
Sad ide nekoliko pjesama koje sam napisao u Sibiru. Ne pitajte zašto, samo sam ih napisao tamo. U jednom groznom hotelu, gorem od hotela Royal u kojem je Milan na drugom katu sreo dame noći. Bili smo zajedno u tom hotelu, ali soba na sobi. Mobil Vision. Poserem ti se na hotelske sobe u kojima ne radi televizor. Nije baš da me zanima TV program i koje postoje, ali ponekad baš poželim pročešljati teletekst ili pustiti neke zvukove da ubijem tišinu. Imam čvrst san, ne svetaju me buka sa ceste, cijevi radijatora koji škripe, niti vječno aktivni vodokotlići. Ne smeta me čak ni prazan frižder, za žeđi onako ne pijem vodu, kažu da je ona najzdravije piće, ali ja ne podliježem lako takvoj propagandi. Večeras su uz mene magnetska šahovska ploča bez partnera za partiju, kronična nesanica nakon prekooceanskog leta i ovaj jebeni televizor koji ne radi. Zajedno ćemo lakše proživjeti noć. I onda kad sam se žalio, nisam dobio televizor i našao sam zamjenu za njega. Ovo se zove Prvi program. Napisano u istoj hotelskoj sobi 2 dana poslije. Prozori hotela u nepoznatom gradu su najbolji filmovi nikad snimljeni. Parkirališta se pretvaraju u potencijalna poprišta zločina. Ceste u akcijska prizorišta, slučajne prolaznice u seksi zanosne femme fatale, a muškarci ostaju kriminalci, što u suštini uglavnom jesu Ivanovog lažnog filmskog platna. Kroz te prozore nijedan auto ne prolazi dvapu, niti jedan prizor se ne ponavlja. Za svaki kadar postoji samo jedan jedini pokušaj, po prirodi stvari uspješan. Mogu satima gledat kroz prozor, u sve te nikad napisane scenarije, u sve te sirove sinopsise. Ljudi moji, ja sam im najvjernija publika. Hvala. Hotelske sobe, to je moja druga najdraža tema nakon automobila. Ne shvaćam ljude koji ne vole hotele. Oni tvrde da su hotelske sobe bezlične i beživotne, da nemaju identitet. A ja ih s druge strane doživljavam kao prazna slikarska platna, kao prostor koji ću ispuniti svojom prisutnošću, svojim mrljama znoja, mrvicama hrane, prolivenim pićem, dlakama u kadi, pročitanim novinama i prljavim vešom. I uvijek me zanima što meni misle sobarice koje mi svako jutro brižno poput majke mijenjaju plahte i ručnike. Što njima prolazi kroz glavu dok mi pažljivo preklapaju odjeću od sinoć i polažu je onako na jastuk. Kad bi smjele, kad bi mogle, koji savjet bi mi te sobarice dale? Mario, obuci nešto čisto. Mario, pojedi nešto zdravo. Mario, ranije legni spavati. I Mario, za ime Božje, operi kosu. A ja ih i onako ne bi poslušao, kao što inače ne slušam dobre savjete. Ni u hotelskoj sobi, ni u vlastitoj kući, ni jučer, ni danas, ni sutra.